Radovima na uklanjanju postojećeg vrtića Đurđice na Vojaku započeo je projekat izgradnje novog i modernijeg objekta vrtića koji će prve mališane primiti do kraja godine. Novi vrtić Đurđice gradit će se na mjestu starog vrtića i to po principu primijenjenom na izgradnji vrtića Močić na Gornjoj Vežici, modularnom gradnjom od čeličnih prefabriciranih elemenata. Vrtić će biti kapaciteta kao i vrtić Morčić. Razlike između jednog i drugoga će biti samo što vrtić Morčić ima centralnu praonu, a vrtić Đurđice će imati centralnu kuhinju. Prostorije su cirka od 50 do 60 kvadrata, polivalentna dvorana će biti isto kao u Morčiću. Novi vrtić imat će dvostruko veću površinu. Gabariti novog vrtića su 24 x 38 metara, imaće prizemlje i kat isto kao Morčić, radi se po principu modularne gradnje, zadovoljeni svi uvjeti energetske učinkovitosti. Investicija je vrijedna 18 milijuna kuna, a radovi se financiraju iz kredita koji je Dječjem vrtiću Rijeka odobren u Hrvatskoj banci za obnovu i razvitak. Izvođač radova je Jedinstvo iz Krapine prema projektu Tomislava Kukina. Demontaža objekta traje prema dinamičkom planu. Sad je još potrebno priložiti neke instalacije. Nakon što se prilože instalacije, iće kompletno spuštanje nivelete objekta i počinju radovi na izgradnji temelja. Djeca iz vrtića Đurđice trenutno su smještena u novoizgrađeni vrtić Močić, a u svoj novi objekat, ako bude se išlo prema planu, vratit će se do kraja ove godine.